krećemo od nule, nije baš puno vremena prošlo za odmor, ali što je tu je, nekim promjenom omčadi, s kakvim ambicijama ulazite u novu sezonu? Prvo ćemo o ambicijama, one se ne mijenjaju kada je Dinamo u pitanju, znači pod jedan učiniti sve da se domognemo konačno nakon određenog vremena i Lige prvaka. Naravno da sačuvanje, očuvanje i potvrda naslova i primat u hrvatskom nogometu, to je primarno. I isto tako vratiti kup u Zagreb, Pehar. To su ovako kad je rezultat u pitanju, ali ambicije i meni je obaveza da Dinamo igra rezultatski uspješan nogomet, da istovremeno učinimo sve da razvijenim igračima damo prostora i mogućnosti da se do kraja potvrde, jer je taj dio jako važan. Jel? Evo, to je otprilike to. Danas počinjemo pripreme. Znate sami da imamo 10 igrača koji su vezani uz svoje reprezentacije. Imamo igrače koji su stranih zemalja, imamo naše reprezentativce. On će se priključiti u Sloveniji, to je za 10 dana. Bila je pauza, nadam se, vidio sam u slačionici da su dečki zdravi. Vraćaju se u puni pogon i Perić i Štefulj danas. Sa Bulatom ćemo još malo pričekati. Raspoloženje je dobro, nadam se da će i ono što je ispred nas biti uspješno. Kako su dali razgovor sa vodstvom kluba kada govorimo o ovim stožernim igračima? Jeste li možda, pa ne možemo predstaviti uvjet, ali tražili od nekih stožernih igrača da ostanu pod svaku cijenu? A stožerni igrači i stav kluba je da se stožerni igrači ne prodaju dok Dinamo ne napravi sve ono što je potrebno da budemo do kraja maksimalno spremni, rekao sam, ostvariti ovaj plasman u Ligu prvaka. Znači, čini sve da kroz ove europske utakmice odemo što je moguće dalje. Treneru, kao prvo je osnovno sveta imendan. Hvala puno. Jeste li zadovoljni pojačanjima? Dinamo je već počeo sa transfernim rokom. Kako ste zadovoljni? Gledajte, svaki dobar igrač je dobro došao. Mi smo doveli dva igrača koji su, Josipu Drmiću ne treba previše govoriti, znači njegova učinkovitost, kad je upitna ta realizacija, je evidentna u Rijeci bila. Nadam se da će tako nastaviti u Dinamu. Dinamo ima jako puno utakmica, svaka 3 dana i u jednoj rotaciji što više kvalitetnih igrača, naravno, poželjno. S te strane mislim da je dovođenje Drmića dobra stvar za Dinamo, ali isto tako vjerujem i za Josipa. Što se tiče Ljubičića, stvar je slična, mislim, radi se o mladom igraču, vrlo potentnom, igrač koji će ojačati konkurenciju u veznoj liniji i kao takav sigurno da će pridonijeti da i ostali igrači uz to se dižu, jel? Znači, to je poticaj više za sve unutar te strukture igrača. A za neko novo pojačanje, teško je reći. Mislim da mi imamo dovoljno fond kvalitetnih igrača da trebamo tražiti pojačanje unutar sebe. To ćemo činiti. Vidjeli ste sami pri kraju prvenstva da su neki igrači dali nasluti da se radi o igračima na koje možemo računati. Sigurno sam, s obzirom, rekao sam, na taj fond utakmica koje će Dinamo imati u 7. i 8. mjesecu, da će se to i potvrditi. A Josip Šutalo je skrenuo pozornost na sebe svojim igrama u Dinamu i u mladoj reprezentaciji. Začekivati je bilo da će dobiti priliku u reprezentaciji. On je to zaista iskoristio na jedan domnjev način. Mlad je igrač, ali u njemu vidim stožernog igrača u perspektivi u Dinamu i naravno u reprezentaciji. Ja se ovog trenutka s tim ne bavim. Tako da ne znam, zaista ne znam o kojima ponudama je riječ. Mislim da tržište još nije ni prodisalo, da je još rano o tome govoriti, ali je sigurno da će naši igrači biti ciljani, da će biti meta i da ćemo, kažem, vidjet ćemo na kraju kako će se odviti situacija u tijeku tog 7. i 8. mjeseca. Praktički prilazni rok traje do 31. ja mislim 8. 3 mjeseca. Kakav je plan sa igračima? Jako puno, pogotovo sa ovih 10
Kako kadar mislim imati? Pa dobro, sigurno da u jednoj rotaciji je dovoljno 20-21 igrač plus ti vratar, to je moje geslo koje ću se nastaviti držati. Vidjet ćemo tu možda eventualno još kojeg mladog igrača povučemo. Mislim da je loše da bude previše igrača u slačionici koji ne bi imali pravog natjecateljskog podržaja, da bi to bilo i za njih loše i na kraju krajeva za stvaranje onog potrebnog podržaja za svaki trening i za svaku utakmicu. Kad se svaki igrač vidi u utakmici, onda je to sasvim drugačija refleksija na svaki trening. Tako da neće biti lako, ali odluku ćemo donijeti kroz sljedećih 15 dana. Znate protivnike na pripremama? Pa radimo na tome, imat ćemo dvije utakmice. Spartak Trnava mislim da je u kombinaciji i Škendija. To su dvije utakmice. Što se tiče Josipa Drmića, imate li možda već neke konkretne ideje kako ćete njega i prvom petku će uklopiti? Pa rekao sam da imam jako puno utakmica. Neću izmišljati radna mjesta za igrače zato što se zovu kako se zovu, da bi morali biti u momčadi, jel? Igrat će svakako na svojoj poziciji za koju smatram da je najbolji. Petković ću tražiti da bude istinski prava devetka, jel? Tako da ovog trenutka ne razmišljam na način da istovremeno mora biti oba dvojica u momčadi. Hvala. Hvala.